Амин. Во име Отец и Сина Духа, амин. Во име Отец и Сина Духа, амин. Ой, Господ, се помолимо, Господе, помилуй, во име Твоје, Господ Боже, истина, народно, Сина Твоја, Сина Духа, Твоја, ставлен руку на слушкинју своју. Софију, која се удостоја да привнеси тебе на Твоја месеца, на чува Божа прекрена Твоја, да ли ми остава робно и Господи, верам Тебе, да добри любови, да ви познал, Тија, да истини ти погибаме, Твоја, Сина Господа, Ши Исус Христос, Извините, да ви Твоја, да ви Твоја, Сина заповести на Твоја, да ви Господи, Сушите, Богу, да ви по човек, то че ми ти живо Тобе, пише в книгу живота Твоја, писани са нас, Тије Твоја, да се ние просто се тиме Твоја, и любим се, изволим от Господа, наше Ти се Христи, Твоја, Рога Твоја, Нека очито на Твоја, на ние милостиви, што е чуд вас, молитви, ние обрадови, да ме руку ние, и все му роду ние, да ви се поведа Тебе, бежавиш и слави, че Твоја, и Господи, и Бога, да се Твоја, и Бога, да се Твоја, и Бога, и слава, Господа, Отче, Сине, Свети Дух, Свети Дух, веко, веко, Амин, Господ, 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 за пречки тяло, Господ, кој дошли да речи, ме живе, да ме дадиш, да нас изведе, кој на Тебе тук е стара, победни епитетски свето, да се отзема вършава, земи си трезно, кога ви се отварали, и тело свети постана, кои сме ти чуо, разве смърти, са това, да бе го държа, смърти, да ме жало, за пречен ти Бог, кой е богат, за дружа, ти постана, да ме живе, да ме бава, вие, че се мача, чуем, Боди за пречен, да ме за пречен, да ме бива, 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 И роди се да запрещите и преподаваме от ваше сърдие, тук е сварение, огъня, си врачите и скрите, ние умените да се разгледа в ням. Ние да учим да ни бъде, че помним, че ти да се старте и предприемем във Господи, да. Оби се Бог, кои се веки ми, да сме без нас, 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 да сме без И слуга своя огън го изпали, зади сто пред Бога, кое е за своим силам и за Твоим. И се просто да има Отца и Свети Дух, цели и веко, веко, амин, Господ, се помолим, Господ, и помилуй, Боже, Свети Страшни, славни, извини, да ми си на своя ден. Не свати ви, не изстрашно, кой предаде Тебе, да мучене, че мука преко нас, да си стул, да не живи, стои, да ви помолим, се да бъде, да ви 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 Тебе се изгонеше, запечем се на лице, да се разговаря, да ми каже, кога ми дава демон. Заиш човека више да за него цел припомни, че съм мъж, който е свиня на власти. Се се на кои ти е по твоя молби на ради, да ви шукра от свиня, сраш се Бога, че се взема. Народ го взема, да не бъдам покой, сега за небе мерам на свой дел. Плани да лени без спочина граница, море бъде си да брат, свърза стазо. Кой да не бъде си, но кой се разговаря, кой покрива на си не свои. Кой взема чуще тебе, ние да знаеш, покой пъти да века. Който се е водопос, кой няма и дал да видите сега земи. И заедно ступа да го преправим за своето пресечение, да пречим с тази си страна да ни. Господа, ще се дете, че тази тяло ми е отправено, да се дължи, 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 Погледа на слушкани твои изпити и стражи и дали и ден свата да лава и жава. Запред нечета до себе изпера и гира от чести два рука твоих ръщи да и сам твоя и да са да сега по нови нива. Да е Бога да ги на мечни до себе нива, да би добиш на себе по себе да ви седни тая и не ви си тая и твои. Да ви слава за мова, че си си на твоя и твоя и векова. Амин, Господ, слава Господи. Те кои е съдар Господи, створи човека по лико свой по подобие. Дал съм вас вече от живота, това нека ви грехи му отплати, да не си презвано за човече и Христа, Твоя Господи, Спасение света. Ти са и задава отворение, за избави чудо, не жало приема, да не са цари, са отвори очи у мене, да ви свето си мъжение, Твоя си умняй. Предаде живота, не на мала, че да светло, да бъде, че избави от отсваке. Нагла сте граждан Сусе, от да Сусе, да жало, да не мала, да бъде, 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 Скрино гнездо се не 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 се Благо да чим осъдим човек, кой любим и да дадам сега Бога, с кой си Бога, той се прести, благо да стои тъй духом. Цад и веки увеку е векова. Амин. Еко ме са София и ви окренете према западу. Само се окренете ви, само ви према западу. И отговарате на тези. Одишиш ли се цад на истин дяни и сега живим се обслужени у сега гости? Одишиш ли се цад на истин дяни и сега живим се обслужени у сега гордости? Одишиш ли се.
Onda će se sad svi idealni lici, kanjeri, ovi svako su nemoj sve gore s njim. Odrekao se. Ne, jesam li se odrekao satane? Odrekao sam se. Odrekao sam se. Jesam li se odrekao satane? Jesam. Odrekao sam se. Jesam li se odrekao satane? Odrekao sam se. I dunim pljunem njega, ispred sebe simbolično dunete i pljunete. To predstavlja plakivanje na džavova, okrenite se prema istoku. Sjedinjuju se sa Kristom. Sjedinjuju se sa Kristom. Sjedinjuju se sa Kristom. Jesam li se sjedinjuju sa Kristom? Sjedinjuju se sa Kristom. Jesi se sjedio sa Kristom? Jesi se sjedio sa Kristom? I veruješ u njega, kažete, veruješ u njega, kao cara i Boga. Kao cara i Boga. I sad, ćete pročitati ovaj simbol vere. Ovako, veruj u jednog Boga. Veruj u jednog Boga. Oca, svetožitelja. Svetožitelja. Oca neba i zemlje. Sveta. I svega. I svega. Vidljivog. Nevidljivog. I jednog Gospoda Isusa Hrista, Sina Božjega. Jednorodnog. Rođenog od Oca. Svetlost od svetlosti. Boga istinitog od Boga istinitog. Rođenog, a ne stvorenog. Jednosušnog Otcu, kroz koga je sve postalo. Koji radi nas, ljudi, i radi našeg spasenja, sišao s nebesa i ovaplotio se od Duha Svetoga i Marije, Djevi, postao čovjek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i strada i bio pogreben. I koji je vaskrs od treći dan po pismu, i koji je sve vazno na nebesa i sve iz desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, i njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno pošto i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednu svetu, slavnu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čeka vas krštenje mrtvih i život i pričak veka. Sveću, sveću. Jesi se cijenio sa Kristom? Cijenio su se. Jesi se cijenio sa Kristom? Jesi se cijenio sa Kristom? I veruješ u njega, što veruje u njega, kao cara, kao cara i Boga. I Boga. I poklonim se njemu sa Kristom. Poklanjam se Ocu i Sinu i Svetome Duhu. Poklanjam se Ocu i Sinu i Svetome Duhu. Trojici jednoslušnoj. Trojici jednoslušnoj. I nerazdeljenoj. Blagoslovljen je Bog koji hoće sve ljudi spasiti, ko za istine svadu, sve veke vekove, vekova. Amin, Gospod, spomenu, Gospod, moj vladar, Gospod Bože naš, prizovi sluškinju tvoju, ovo kažete ime, Sofiju, u tvoje sveto posvećenje, da ste velike blagosti, do krišenja tvoje, Gospod, ja već ustio, pravo je već ustio, i sve da ste to dugo pogledali, da ne bude više čelo tema, uče carstvo, da ne bude više čelo tema, uče carstvo, da ne bude više čelo tema, i da vas je u Gospod, da vas pravi sa presti blagi, da pogledali svoj duhom, sada i uvek i uvek, ko je vekova, Blagosloveno carstvo Oca i Sina i Svetoga Duha, carju i vekove vekova. Amin, milu Gospod, svoj mojmo Gospode, pomiloj za višnji med i spasenje duša naši. Jer mi se sve vekove u svet Boži crkvi zinjenci i Gospod, svoj mojmo Gospode, pomiloj. Za u svet obitelji, za nekoj sve Boži crkvi Boži mozi njega. I da presveće ga pisoba naše darci, da časno presvite su svi džasno sa prijevodom narod. Se u česte i pravostne krišće, Gospod se pomano, Gospode pomiluj, da se osveti ovo, da se ovim dejstvom i na nas, ko se toga duha i se poši blagost, prije blagost, jer danas, se gdje ovo da čitaš kod Jezus, što sve trojite, Gospod se pomolimo, Gospode pomiluj, da se pričete u svijetu i pokaza i pokonu, što nesu se to duha, i da se pokaže ovo, da dobro ja sam i znači, i vidite, vidite, ne potrebite, da šta mi je, kod je došli, da se pomoći, molimo, Gospode pomiluj, za ovu koju sam pristupu sa potom se prijeti za njeno spasenje, da pokaže da je svi čerka sve što se nas ne reći do brata, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, da potom se ovdje za njeno spasenje, da se ovdje za njeno spasenje, da se ovdje za njeno spasenje, Gospode pomiluj, da ovdje za njeno spasenje, da ovdje za njeno spasenje, da ovdje za njeno spasenje, da ovdje za njeno Gospode pomiluj, da sam nimi dva takvih narijeta je opasnosti, skoga Gospode pomiluj, da štiti spasi, pogledaj sa čeo
Bože pogledavajući tvojim gospod i pomiluj. Pomenuši mesto prešto prebu svojom slavu, ovaj šta smo pomenuši za njom, ali se sami sebe jedni drugi sa život sve Hristu Bogu predajmo tebi, gospode. Žalost prosti Bože, ti ispice srce, ovo će biti jedan za tajne ljuske, nema sve, nema nema to me vizve, nema gleda prema te dođu tam. I znaš nešto je mene, ima se da nije mene, ti liči tvoj brat, mene već obzir, uzni, obzir rijeke, koja u času ome ti koji uzir, još obzir rijeke, ili bih nema peri moji što dok nema sve prešta dužem. I sve nam sam što sve cijelo za ne bih nema što zbog druga, ne bih cijelo sve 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 ora per se citare il momento di essere Zlato, malo. Dobro.
Krštava se sluškinja Božja, Sofija, u ime Oca i Sina. Amin. I Sina. Amin. I Svetoga Duha, mili Hristo i ovijek i vijekov. Amin. Daj pa malo ruke. Evo pa da si živo i zdravo, neki živo i zdravo. Aj Bože, živjela. Ajde, upišite, sad upišite. Živjela, živjela. Super. Oblači se sluškinja Božja Sofija, odjeću pravde. U ime Oca, stavite na mjesto. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Sam ja fudbalerka. Ćao, Coki. Hej, Coki. Bravo, ako si to uradila, lepo valja se. Leti, cole. Si šutula rekvizite, ja? Pa čika ne zna s kim ima posla. Još je sveću. Idemo tri puta,
Ko je, ćete, sam ko će da nosi sveće, hoćete vi onda se, ajte pored toga i idemo preko do grupa. Je li ti vo Hrista krsti svecija, vo Hrista obleko stesija, aleluja. Je li ti vo Hrista krsti svecija, vo Hrista obleko stesija, aleluja. Je li ti vo Hrista krsti svecija, vo Hrista obleko stesija, aleluja. Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, i da prišli u vijek i vijekom vagi, vo Hrista obleko stesja, aleluja. Gospod je prosvećenje moje i spasitelj moj, poznaću se moje zbrevostite i spoznajte, svijete vas na parla. Prezidom je odvažno da nam je osvi koji se krstit po Hristisu, spas njemu se krstit tako se s njim pogrebu svoj prosvećenju smrt, da bi kao što Hristos uste iz mrtvih slava moća, tako i mi hodio na novom životu, jer ako postada su sredinje sam bilo svrti njevo, da će mi se vas posljednje zvanje će vas stavi naš čovjek zapis s njim, da bi se li što teo greho, da više ne robujemo greho, jer ko umre nema slobodi sve od greha, ko umre smo s Hristom, vjerujem da ćemo živjeti s njim, znači da je Hristos ustoši smrti više ne umire, smrt više ne vlada njima, jer što umre greho, umre jedan za svakom što živi, Bogu živi, tako vi smatrate sebe se mrtvi greho, živu u Hristu Isu Gospodu našemu. Amina. Mir ti, premudro, osmerno, stojno, čuno se te vađe, mir svima, čitanje se tog evanđelja po Jovanu. Slava tebi, Gospodi, slava tebi, pazim, u vremenu i danas učenih odideš u dole i na goru koji mi zapovede Isus. I kad ga vidiš i pokoriše se, a neki posumljaše, i pristupiš i vas, kas Isus reče, ko reći, da mi se volaka vas na nebe zemi, i te da mi očite sve narodne krci, koji ima oci i svim sve do duha. Učiti ja držite što sam zapovede, evo, ja sam svam sve danas učite do svešetka veka. Amin. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Gospod se pomoći, Gospode, pomili ti koji si sveti krštenje dan osluškenje tvoje spojenja grekva i podari još život ono učenje samo narod. Gospod, pobožavala sve sredica tvoga si u srtu njenu žitvera i njene se čuje i povredi ima nepritelja. Odličan je trudno što su koji su treba učuje u njenu prodjelom i čistom. Blagom će tvoj čuvići na povedi i duhle pečat pizlići milosti njemu i nama. Njoj i nama obilno sveće. Tvoj vjeri se bogoslovi i proslovi prišli na ljudi već nastavim tvoje. Oci i Sine Svetog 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 Gospod, spomenu Gospod, vladare, Gospod, Božan, štih kreštajan, koji zaviš u krvi sa i nebeski. Ti si vodio duhu na nam rodeno, presvećen sluške tvoje dame i opušte i vodin iz nevodin greka. Stavi na nju ruku tvoju moćnu, se čuje se vod, dobrote tvoje. Očuje se vod, svetog duha, te zaloga duha, te povređen, i do tebe života večnog, i do tve zatvori što je tebi ugod. Jer ti, osvećen je naš tebi slavu, znam si moci, svi svi tvoju duhu, sve veke i vekova i vekova. Amin. Mir svima, glave sve, Gospod, priklonim tebi, Gospode. Ove koji su učili tebi Hrista, Boga naša, tebi priklonim s nama glavu, sve se čuje, da ostane povedi u borac, da ti odiš tu zelo učenje, te se opredenje i nas. I tvoje ne propadne vence, pokaže sve pobjece u samo kraje, tvoje nas koji naši ti sama, da naši ti sama, da smo. Za bez kuće tvoje moce presti i blagim što je tvojim duhom. Svagda, sada i uvek, i uvekova i vekova. Amin. Opravdala si se, prosvetila si se, miropomazala si se, osvetila si se, umila si se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Opravdala si se, prosvetila si se, miropomazala si se, osvetila si se, umila si se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Opravdala si se, prosvetila si se, miropomazala si se, osvetila si se, umila si se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Krstila si se, prosvetila si se, miropomazala si se, osvetila si se, umila si se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Krstila si se, prosvetila si se, miropomazala si se, osvetila si se, umila si se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Krstila si se, prosvetila si se, miropomazala si se, osvetila si se, umila si se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Gospod, ste ne sad imaš išće. Gospod, ste ne sad imaš išće. Hvala.
Gospodu se pomolimo, Gospodu, gospodaru, Gospodu, Božašu, koji se likao svoj počasno čoveka, svega duše, razno tele, kvalo neko telo zove telo, služe razno duše, kvalo sve sve postavlja njima jedno čusta svetio, koje nas vedio od drugog i glavu si pokrio ga, osnovne vatoče promene uđi sve sve sudove tela, razvrde kako treba i nabiko sve njih, za koje nje tebi se svom etiku, i sam gospodaru koji se preko izabrano sasvo svoga postopala, zapovedio sve u slavu svoj činio, sluški tvoju Sofiju koja je došla do učenih početka stižne kose na glavi svoje blagoslovi, zajedno sa njenim kumom, i daj da se s vama kućali zakon tvoj, da tvoj, volju tvoju, jer ti ostaje čovjek i Bog nek zlobno se ovdje sve za dostali iz veka i veku. Amin mi jest ima glave svoje gospode, prihvalite tebi gospode, i gospode Bože naša koji se odpovoći pobije. U krištenju svoj dobrotu sve sveti onaj kod tebe veru. Blagoslovi ovo djeti neka na glavu njenu sidići glavu za tvoji kao što si preko. Prvo te sam ljubom uzmanju da se ne želim da je glavu sluši tvoje sobi i rudu kome mi grešila. Dolazi mi rudno moji sveti. Da bi na predličku za sveti da koji ćeš tebi slavu uznala i vidjela dobro je bestan svoje života svoje tijeku i svoje slavu častu koji je. Otvi si mi se da Bog sveti veko je vekova. Amin. Metali možda makazice. Evo ih, tako je. Nisam vidio. E, sad dajte ovako, znate kako, malo da uzmemo od voska da stavimo posle kosicu na vosak. Kako mi je dole? Samo što se nije uspavka. Sad će ono, ručka ima se uspavka, sad dok vidi. Gotovo. Da vi proslavite. Tako. Poslije ćete to nam još malo. Imamo kesicu za košicu. Imamo i kesicu, da. E, hoće li pomogliti, samo zadržite ovako. Poslije za vas je sluškinja Božija Sofija. Ime Oca, teško. Amin. I Sina. Amin. Amin. I Svetoga Duha, amen. Nije i prisno, ovo što si dobra voli da pravi frizuru, ko žensko, nije prisno, evo vijek i vijek. Amin, ajde, gdje živo i zdravo. Bravo, Cole! Evo, završavamo. Pomiluj, Bravo, Cole! Pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Još se molimo za milo život, mi znam ispustenje. Sluge Bože, kuma, kako kuma Ivana? Ivana. Kuma Ivana, i za novo prosvećaju sluškinu Božiju, Sofiju, za njene roditelje, za sve ovdje prisutne. Da milo život mi je zdrav, i za spasenje njihovo, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Pre, mudrost, Hristo, Svjetici, Bog naš mojnjima, pre, Svete, Bog naš Svetoga, Đođa, i koji se nas radi, ljudi za što se neka svjetan, Sveti Jovan, proroki, pretiče, Mate, Sve, Prašte, Mate, Svetoga, Đođa, pobedonosa, koji biš i slavu, Svetog Olimpija Stolpnika i Sveto i svi sveti da nas pomenu i spase kao blagi čovjek u ljubi. Aha, mi mojim za vaše divu tata naše Gospodi se Hriste Božaš pomiluje nas. Aha, mi neka i srećno krštenje naše Stolpnika. U zdravlje bila. Pa Bože zdravlje sutra ide udajemo. Ajde da će Bog još nego možda sina ili čerku još. Da će Bog stavno. Neke što srećemo uglavnom svima i u zdravlje da i proslavite evo krštenje. Ovo ovaj je najdobrošće događaj i za porodicu, a i za crkvu koju smo dobili još jednog člana. Što se tiče sreće, obično možete kad se prvi put pričešćuje, pa da onda donesete i da je, da je upalite kad bude, evo sad je lepo vreme, pa kad možete dođete da li ovdje, da li kod nas u crkvi bilo lepo. I onda donesete i upalite za zdravlje, tako uglavnom sad je to. Košnicu će da čuvate.